Oko 700 domaćinstava iz Gominice i Čirkin polja konačno je dobilo uredno vodosnabdjevanje. Ne kriju zadovoljstvo zbog toga jer, kako kažu, godinama su imali ovaj problem koji je naročito bio izražen u ljetnim mjesecima. Pošto smo mi visinska zona, nismo imali pritiska vode, nismo bili zadovoljni. Međutim, sad je stanje riješeno super, znači nove vodomjere su ugradili, pritisak je vode dobar. Problem je riješen, zadovoljni smo, olakšano nam je šta. Hvala im. Preporodili se kako smo vodu dobili. Nosili smo ju, znači, od komšiluka, gore od ovih mještana i to, mislim, nemamo riječ. Stvarno, samo riječ hvale. Ovi radovi dio su MEG projekta. Vrijednost radova je 957.000 konvertibilnih maraka, a sredstva je obezbijedio UNDP i grad Prijedor. Dok je u Gominici sav posao završen, u Čirkin polju još oko 100 domaćinstava čeka na priključak. Riječ je o onim domaćinstvima koji se vodom snabdijevaju iz vlastitih bunara. Poslovi u Gominici su završeni 100%. Radi se opet o zamjeni dotrajale vodovodne distributivne mreže u ulici Ive Andrića i ulici 6. Krajiške brigade. Tu se radi ukupno oko 250 domaćinstava. Isti je princip finansiranja, tako da možda treba reći da ukupna investicija je 957.000 maraka. Reljić kaže da je uz pomoć mještana rješeno vodosnabdjevanje i za 24 izbjeglička domaćinstva u Baltimbarama. Naglasio je da je do sada rješeno 25% problema vodosnabdjevanja i da u narednom periodu treba završiti rekonstrukciju i zamjenu preostalog dijela dotrajale vodovodne mreže koja je sa pocinčanim cijevima koje se ne mogu popravljati rađena prije više od 50 godina.